Ovo je Nikola Tesla, vodič u nacionalnim parkovima Velebit i Paklenica, speleolog pripravnik, imenjak poznatog znanstvenika i čuvar okoliša. Progone me, jer jednostavno želim čist okoliš za druge i za sebe. Svako jutro već 10-ak dana Nikola Tesla iz Starigrada svira s vrećom smeća pod prozorom načelnika općine. To je njegov prosvjed zbog načina zbrinjavanja otpada u Starigradu. Tik uz kuću mu je deponij građevinskog otpada i parkiralište za kamione komunalnog poduzeća koji tvrdi ljeti nesnosno smrde. Obratio sam se prvo općini, načelniku, pročelniku. Otišao sam na općinsko vijeće, razgovarao sa predsjednikom vijeća. Poslije toga sam otišao u policiju, pisao sam ministarstvima, inspekcijama, Hrvatskim šumama, čak i vodovodu, da bi na kraju morao pokrenuti sudski postupak protiv općine gdje stanujem. Dobio sam odgovor od nadležnih, vrijeđali su me, omalovažavali kad sam išao na sjednice općinskog vijeća, ucjenjivali, čak mi je i kamenovana kuća. Lažima su me izolirali u zajednici gdje živim. Vodio se kazneni postupak protiv mene za krađu vode. Prijavili su me također za poučavanje gitare starigradskoj djeci. Da bi općina odustala od odlaganja otpada, bilo je potrebno da se Nikola godinama javno buni, te u konačnici pokrene i izgubi sudski postupak. Zbog toga sada mora platiti 86.000 kuna. Nikole Tesle postoje svugdje po svijetu i uvijek se nađu pod čizmom lokalnih šerifa. Ako živite u Hrvatskoj, vjerojatno ste vi nekad bili Nikola Tesla. A ovaj naš Nikola Tesla iz Paklenice brani okoliš. Obranimo sada i mi njega. Je ne veux plus voyager.